s moko torta sastojci kore, x2, 5 jaja, 5 kašika šećera, 4 kašike brašna, 1 kašika kakao, 1 kesica praška za pecivo za prvi fil, 700 g kisele pavlake, 300 g levene plazme, 250 g levenog šećera za drugi fil, 500 g šlaga, 4 dol hladne kisele vode za prelivanje kora, 4 dol čokoladnog mleka glazura, 50 g margarina, 1 kašika ulja, 100 g čokolade ostalo, po potrebi razne čokoladice po potrebi, čokoladne bombone priprema umutiti žumanca sa šećerom, dodati brašno, prašak za pecivo, kakao i sve izmiksirati zajedno. Posebno belanca umutiti u čvrst sneg i dodavati kašiku po kašiku u masu sa žumancima i špatulom lagano izmešati. Ispeći dve kore na pek papru u plehu 38x33 cm pa ih podeliti na pola, popreko, i tako dobiti četiri kore. Za fili izmešati kašikom u posudi, kiselu pavlaku, mleveni šećer i dodati mlevenu plazmu. Ulupati čvrst šlag sa kiselom vodom. Od jednog i drugog fila odvojiti po tri kašike i u posebnoj činijici izmešati. To je za premazivanje gornje kore i bočnih stranica. Koru malo izbuskati čačkalicom i prelivati kašikom polako čokoladnim mleko. Kod filovanja ide kora koju treba izbuskati čačkalicom na cijeloj površini da bi upila čokoladno mleko, fil od keksa pa fil od šlaga, opet kora, izbuskati i preliti čokoladnim mlekom. Na svaku koru ide stonulj čokoladnog mleka tako sa svim korama. Zadnju koru tanko premazati odvojenim filom kao i bočne stranice. Staviti u frižajder i tek kasnije staviti čokoladnu glazuru. Na pari istopiti margarin, ulje i izlomljenu čokoladu, ostaviti malo da se prohladi i preliti preko torte. Dekoracija po svojoj želji. Ja sam koristila nekoliko vrsta čokoladica i čokoladnih bombona. Za najnovije recepte kliknite zvon s like i subscribe.